Amra Olević uspješna je stilistkinja koju na Instagramu prati skoro 6 milijuna ljudi. Lijepa Sandžaklika prije odlaska u Ameriku živjela je u BiH, gdje je završila srednju školu i upisala fakultet, od kojeg je u međuvremenu odustala. Nikad me nije zanimala škola i uglavnom sam spavala u učionicama, otkrila je Amra. Međutim, smisao za modu i talent za šminkanjem iskoristila je na najbolji mogući način. Odgajali su me strogi roditelji, pružili su mi sve šta mi treba, ali su bili vrlo strogi. Nisam se slagala s njima i kad sam bila mlađa, pa sam se iselila iz porodičnog doma sa 23 godine. To je bila moja najbolja odluka u životu. Prošla sam kroz teške trenutke. Jedno vrijeme nisam imala novca ni za hranu. Živjela sam s dečkom i oboje smo se borili da preživimo. Ponekad kad se sjetim tog perioda, pitam se kako smo uopšte uspijevali. To iskustvo me je promijenilo. Naučila sam da budem skromna, ali i da cijenim svaki trenutak, kazala je Amra. Amra je rođena 1988. godine u Plavu u Crnoj Gori. Neko vrijeme je živjela u Bosni i Hercegovini, pa u Hrvatskoj, potom je emigrirala u New York, a sada živi u Los Angelesu. Prvi posao dobila je u prestižnoj kozmetičkoj kući MAC, a onda je odlučila da postane samostalna, što ju je dovelo do statusa milionerke. Prošlog mjeseca se udala, a prelijepe fotografije sa svadbe podijelila je sa svojim obožavateljima na Instagramu.